će vremena te utakmice. Protivnik koji je zadnji u našoj skupini, koji nema broda, međutim mi se ne smijemo pustiti to tako lako prihvatiti u činjenicu. Oni su igrali dobro i Portugal i Poljska, teško izgubili, pogotovo sa Portugalom zadnjim minutama. A i naša povijest njima nije sjajna. Ako se ne varam, samo jedna pobjeda na Euro u Glasgowu, uvijek je bilo teško s njima. Ono što je definitivno da s popisa otpada Prongračić, koji je ozlijeđen u klubu, nije se oporavio, ostaje na liječenju, tako da njega nema. Definitivno Mateo Kovačić neće doći na okupljanje danas, on ima svoje privatne stvari. Nadam se da će riješiti što prije i da će to biti sve ok, da se on priključi na vrijeme da bude za Škotsku. Perišć je imao ozljedu, dosta nezgodnu ozljedu prije dva dana, ali evo, na svu sreću nije toliko teško, samo je udarac i očekujem ga na treningu danas ili sutra. I jučer na večer se Šutalo ozlijedio pri kraju utakmice, još ne znamo točno što se oko toga, što je točno baš posrijedi, osjetio je mišić i on će danas doći, napravit ćemo preglede i nakon toga znaćemo cijelu tu situaciju. Što je točno, dakle, dva stopera su upitna sa popisa, u stvari ne, Pomrčić je sigurno, za Šutao će biti, pa ćemo onda u dogovoru sa izbornikom u 21 vjet, da li ćemo koga još uzeti iz mlade reprezentacije za poziciju stopera u A reprezentaciju. Dakle, to je ono što sad znamo. Evo, danas ćemo tijekom dana vidjeti još sa ostalima kako je situacija. Nadam se da drugih problema neće biti. Ima problem koji osjeća, evo, kako je rekao njegov trener, gospodin Bjelica, da on će vidjeti situaciju i kad dođe u reprezentaciju, pogledat ćemo o čemu se radi i konkretno znati na čemu smo. Vidan dva, vidjet ćemo što će biti s njim. Nadam se da će moći se priključiti nama na treningu ovih 4-5 dana, provjerit ćemo. Druga stvar, da zaista imamo jednu dobru situaciju što tiče klubova i igrača koji igraju. Dobre su utakmice pružili većina njih i ja se nadam da ćemo nastaviti ono što je bilo u prošlom ciklusu, u većem dijelu te dvije utakmice, da ćemo biti još bolji, imat ćemo više treninga i da ćemo se složiti, da nastavimo kako smo počeli. Veseli, dobra forma svih igrača. Imamo dvije teške utakmice, tako da imamo na raspolaganju dobru formu, dobre igrače koji su sad sigurno u boljem stanju nego u 9. mjesecu. I evo, očekujem zaista da budu još na većem nivou nego su bili prošlo kupanje. Perišić je igrao dvije utakmice, igrao na poziciji desnog krila. Ono što njemu bilo trebalo i da nađe klub i da ima treninge, da ima utakmice, krenuo je u ono što mi želimo. Nažalost, doživio je tu jednu nezgodnu ozljedu koja ga izbacila sa utakmice, ali očekujem da će biti ok i sigurno da on konkurira za subotu protiv Škotske, da li desnog ili lijevo, vidjet ćemo. Veselimo da igra u klubu desno, tako da nama to otvara jednu mogućnost, jednu opciju. Nisam imao puno na njih primobi i mislim da oni zaređuju šansu ponovo. Prema tome, ja znam da nijednom drugom to nije prava pozicija, ali Jakić je to igrao u Frankfurtu, u Eintrachtu, Pjaca je odrivao vrlo korektnu utakmicu protiv Poljske, sad se pojavio Perišić na toj poziciji koji može to okriti, tako da mislim da ja ne mogu ništa bolje raći. Prema to što imam, to je to i gledat ćemo dalje naravno, ali Juranić je krenuo trening, dakle možda ga očekujemo za iduću akciju. Prema tome, evo, što je to, to je to i nemam potrebe puno tražiti.